Dosadašnji dio sezone u općini Fažana, kao i u cijeloj Istri, bilježi odlične brojke. Veliki priljev turista itekako opterećuje komunalnu infrastrukturu, no Fažana se s time, kažu u komunalcu, može nositi. Izuzetno veliki broj posjetitelja u Fažani osjeti se na svakom koraku. Prepune ulice, riva, restorani, kafići i naravno prometnice. Paralelno s povećanjem broja gostiju bilježe se i znatno veće količine smeća. No u tom smislu u Fažani sve funkcionira. Na području općine se nalazi preko 150 kanti za smeće, dakle na javnim površinama. Dnevno prikupe samo naši zaposlenici gotovo 20 kubika raznog otpada. Dakle, na dnevnoj bazi radi se u dvije smjene od 6 jutro do 22 sata. Dakle, činimo maksimalne napore kako bi se održavala čistoća i kako bi svi naši posjetitelji, ali naravno i domaće stanovništvo, bile zadovoljno i u ugodnom okruženju. Izuzetno veliki broj posjetitelja osjeti se i na parkingu, pa tako u odnosu na prošlu godinu bilježe čak 20% veći promet. Novost je da je plaža Valbandon prešla u treću zonu te da ima nove cijene. Dakle, sad parkiranja na plaži Valbandon je 5 kuna, odnosno izvan sezone 2 kune. Međutim, apeliram na sve naše drage goste i posjetitelje koji borave na području općine da iskoriste mogućnosti i kupe takozvane tjedne karte po, ja bih rekao, simboličnim cijenama od 20 kuna na dan. Više o ovoj temi pogledajte u emisiji Fažanska kronika ove nedjelje u 19 sati.